dobro. Vjerska emisija Franjevačke mladeži Širokog Brijega. Slušajte nas svake subote u 11 sati na valovima radio postaje Široki Brijeg. Naša je Frama 45 minuta s vama. Hvaljen Isus i Marija, dragi naši slušatelji. Ovog subotnjeg jutra za mikrofonom s vama su dvije Ive. Idućih 45 minuta se družimo s vama i svakako dajemo sve od sebe da bude što zanimljivije i korisnije. Današnju temu načeću pitanjem: koliko smo puta vidjeli neke naizgled načitane ljude, one koji su pročitali 100 ili više naslova, a zapravo nemaju pojma o nekim životnim pitanjima. Sve ono što su pročitali često je nešto izmišljeno, nešto što nema veze sa stvarnošću. Zbog toga se izgube u stvarnosti života. Nakon čitanja knjige im treba vremena da bi se privikli na stvaran svijet. A postoji jedna knjiga o kojoj ćemo govoriti više u današnjoj emisiji. Jedna knjiga za koju je svatko čuo, ali ju je nažalost malo tko cijelu pročitao. To je, dragi slušatelji, tako realna knjiga. Knjiga u kojoj leži sama istina i ništa više. Knjiga u kojoj su skrivena uputstva za naš život, ali mi toga često nismo svjesni. Jasno je da govorimo o Bibliji i to se bavimo posebice problemima neshvaćanja Biblije. Zašto neki tekstovi naizgled ne pripadaju Svetom pismu, a i dalje su u njemu? Je li Bog nasilan, kako pokazuje Stari Zavjet? Samo su neka od pitanja koja u temi čekaju svoj odgovor. Novi se zavjet u starom skriva, a stari se u novom otkriva. Misao je svetog Aurelija Augustina, čiji smo blagdan jučer proslavili, pa koju minutu posvećujemo i njemu. Infokutak. Svake godine na blagdan Svetog Ljudevita 25. kolovoza svjetovni Franjevci Hercegovine slave dan svoga suzaštitnika i imaju duhovnu obnovu. Ove godine duhovna obnova i proslava Svetog Ljudevita održana u Posušju. Na susret u predivnom dvorištu Posuške crkve pristiglo je oko 250 sudionika iz 15 hercegovačkih bratstava. Gost predavač na susretu bio je područni duhovni asistent Frame, fra Marin Karačić, dok je misno slavlje predslavio fra Ivan Landeka uz koncelebraciju 4 svećenika. U srijedu 26. kolovoza u crkvi Svetog Ivana Krstitelja u Knešpolju organizirano je i klanjanje presvetom oltarskom sakramentu s početkom u 19:30. Molitvena nakana bila je za obitelj. U utorak 25. kolovoza prisjetili smo se prošlogodišnje proslave 25. rođendana naše Frame. Proslava je započela trodnevnom duhovnom obnovom na našem Brijegu od 23. kolovoza, a vodio ju je don Damir Stojić. Geslo i oni pođoše za njim bilo je prožeto kroz molitvu, pjesmu, klanjanja i druženja framaša. Na proslavi nisu sudjelovali samo sadašnji članovi Frame, nego i starije generacije framaša koje su bile na njenom početku. Također, na proslavi je premijerno prikazan dokumentarni film I oni pođoše za njim, koji je snimljen upravo povodom 25 godina postojanja Frame. On je podsjetnik starijim generacijama na njihovo framaško vrijeme, ali ujedno poziv novim generacijama framaša da se pridruže ovom bratstvu. Film se može pronaći na našem YouTube kanalu. Sve novosti i ostale informacije vezane za našu Framu možete pronaći na našoj web stranici Frama.ba, koja je, moramo se pohvaliti, odjevena u novo ruho. Pravo je vrijeme da se uhvatimo teme. Još aktualnije, Još zanimljivije. još zabavnije.
Nepoznavanje pisama, nepoznavanje je Krista. Jednostavno je to sročio sveti Jeronim. Ne znam jeste li primijetili, dragi slušatelji, kako je jedan od najjačih aduta gotovo svakog teškog borca protiv kršćanstva upravo sveto pismo, Biblija. Pomalo zvuči smiješno, jer upravo u Bibliju se mi najviše uzdamo i crpimo svoje odgovore, svoje argumente. Zašto se baš na ovom polju lome tolika koplja? Da uđemo malo generalno. Biblija nalikuje više na knjižnicu nego na samo jednu knjigu. Ona sadrži velik broj dijela koja su napisana kroz dug vremenski period, više od 1000 godina. Brojni autori su sudjelovali u njenom stvaranju i pisana je na više jezika, hebrejski, aramejski i grčki. Sadrži velik broj književnih vrsta, povijesne, pravne, kultne, pjesničke, proročke, osobna pisma i apokaliptične knjige. Nijedna druga knjiga ne sadrži toliki broj priča, likova i žanrova u sebi. U moru tih likova i različitih tekstova uvijek ima nešto teže shvatljivo od drugoga. Nešto što pobuđuje pa i desetke novih pitanja. Posebice kroz Stari Zavjet nailazimo na teme, prikaze koji se naizgled čak i kose s našom idejom i slikom Boga. I upravo tu smo u najvećoj kušnji. Jedan od klasičnih argumenata modernih ateista je biblijski Bog je strašan, opasan Bog. Kakav to Bog zapovjeda pokolje, ubojstva i kaos? Zaista, sjetite se kako je Bog naredio Šaulu da ubije sve muškarce, žene, djecu iz roda Amalečana, pa čak i njihovu stoku. Jošua je, stigavši u obećanu zemlju, morao započeti rat sa stanovništvom, kako bi se tu nastanio sa Izraelcima. Američki biskup Robert Barron to komentira ovako. Čak i posvećeni kršćanin ovakve odlomke smatra teškima. A zašto? Zato što izgleda da Bog Starog Zavjeta ne ide u korak s Bogom iz Novog. U Novom Zavjetu Isus otkriva Boga beskrajne milosti i suosjećanja, koji potiče da volimo svoje neprijatelje i blagoslivljamo one koji nas proklinju. Rekao bih oboma, i ateistima i kršćanima koji se bore s ovakvim pitanjima, govori biskup Barron, da ovo nije ništa novo. Ovo je stari problem crkve, a potim mislim čak i na 2. stoljeće, kad su gnostici predlagali da se ovakvi sporni tekstovi samo izbace iz Starog Zavjeta. Jedna od velikih ličnosti tog vremena bio je Origen iz Aleksandrije. On je vrsta teološkog junaka za mene. Shvatit ćete zašto. Evo Origenova prvog osvrta. Moramo čitati Bibliju sa stajališta zadnje knjige, to jest otkrivenja. U 5. poglavlju imamo predivni prizor. Apostol ima viziju nebeskog prostora i pojavi se svitak. Budući da u to doba nisu postojale knjige, nego svici, odnosno svitak, i to ovako uzvišen, zapečaćen sa 7 pečata, on predstavlja sveto pismo. Pečat znači da je nešto teško dokučivo i teško začitati. Čuje se glas: tko je dostojan otvoriti knjigu i otpečatiti pečate njezine. I nitko, ni na nebu, ni na zemlji, ni pod zemljom, nije mogao otvoriti knjige i pogledati u nju. I tu dolazi malo janje, što više kao zaklano stoji. Drugim riječima, lik krajnje slabosti, krotkosti i blagosti je jedini onaj koji može otključati svitak. Poruka je jasna. Jedino stajalište s kojeg treba čitati cijelu Bibliju je stajalište raspetoga Krista. Čitajmo sve, a pogotovo ove odlomke kroz alegorijski, simbolički pogled. Primjer slijedi. Izrael predstavlja sve što je u skladu s Božjim ciljevima, za ljubav, oprost. Zato svi Izraelovi stoljetni neprijatelji, od Amalečana, Filistejaca do Asiraca i Babilonaca, nisu samo drevni narodi. Oni predstavljaju sve što je mimo Božje volje, što se protivi njegovim ciljevima. Za svaki od njih
pod tim mislimo na neprijateljski narod, Bog poručuje Izraelcima da se bore do kraja. S tim na umu idem na jedan od najzloglasnijih ulomaka, a to je Božja zapovjed Šaulu da kazni Amalečane. Šaul to ne učini. Istina, ubije većinu, ali zadrži stoku za sebe kao i njihova kralja. Možda za otkupninu, tko zna zašto, ali ih ostavi. Prorok Samuel dolazi i ukorava Šaula, uzme njegov mač i sasječe kralja Agaga, kojeg je on ostavio živa, u komade. Kako nešto ovakvo može biti u Bibliji? Razmišljajmo ovako. Što mi grešnici najčešće radimo sa zlom? Igramo se njime, borimo se njime do nekog stupnja, ali uvijek zadržimo malo za sebe, zar ne? Ne borimo se sve do kraja. To je Šaulov grijeh, Amalečani su njegov grijeh. Neki su grijesi posebice duboki i opasni, da moraju biti sasječeni na komade i upravo na to je vocira ovaj odlomak. Biblija za samu sebe jasno kaže da je Božja riječ, čemu, kako smo vidjeli, u prilog govore snažni dokazi. Biblija nam također na više mjesta kaže da Bog ne može pogriješiti, a to znamo i na temelju opće objave. Zaključak je neizbježan. Biblija ne može pogriješiti. Da Biblija griješi u bilo čemu od onoga što tvrdi, tada bi i Bog bio u zabludi, zar ne? Međutim, Bog ne može pogriješiti. Dakle, o čemu se radi kada mislimo da smo u Bibliji pronašli pogrešku? Sveti Augustin ima odgovor na ovo pitanje. Ako nas zbunjuje bilo kakvo očigledno proturječje u Svetom pismu, mudro napominje on, nije nam dopušteno ustvariti da autor ove knjige griješi, već se radi o sljedećem. Ili je rukopis neispravan, ili je prijevod pogrešan, ili mi nismo razumjeli. Drugim riječima, vjerojatnije je da smo pogriješili mi nego Biblija. Iz Evanđelja po Mateju. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme poče Isus upućivati učenike kako treba da pođe u Jeruzalem, da mnogo pretrpi od starješina, glavara svećeničkih i pismoznanaca, da bude ubijen i treći dan da uskrsne. Petar ga uze na stranu i poče odvraćati. Bože, sačuvaj, Gospodine, ne, to se tebi ne smije dogoditi. Isus se okrene i reče Petru: Nosi se od mene, Sotono, sablazan si mi, jer ti nije na pameti što je Božije, nego što je ljudsko. Tada Isus reče svojim učenicima: Hoće li tko za mnom, neka se odrekne samoga sebe, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Tko hoće život svoj spasiti, izgubit će ga, a tko izgubi život svoj poradi mene, naći će ga. Ta što će koristiti čovjeku ako sav svijet stekne, a životu svojemu naudi? Ili što će čovjek dati u zamjenu za život svoj? Doći će doista sin čovječi u slavi oca svoga s anđelima svojim i tada će naplatiti svakomu po djelima njegovim. Što je Otac nebeski očitovao da je Isus sin njegov, Petar to javno ispovjedio pred svima, Isus je svoje počeo upućivati, poučavati o svome poslanju u svijetu. Navijestio im je otvoreno da on, sin Božiji, sin čovječi, Bog i čovjek, ima trpjeti i umrijeti, nakon čega će i uskrsnuti. Zanimljivo je primijetiti da upravo onaj učenik Petar, koji ga je javno ispovjedio kao Krista, sina Božijega, sada ga odvraća, burno reagira na takav njegov govor i pokušava ga odvratiti od naviještenoga plana, premda zapravo i ne zna dobro
o čemu je riječ. Njemu nije jasno Isusov plan. Njemu nije jasno da je to prorokovano u pismima o njemu. Iz toga zaključujemo da Petar, njegov učenik, u ime svoga vlastitog osjećaja jedne dobre, zdrave humanosti, ili on barem tako misli, želi odvratiti Isusa od patnje i križa i govori mu: ne, Gospodine, Bože sačuvaj, to se tebi ne smije dogoditi. Čini se kao da Petar Isusu stvarno želi nešto dobro. Želi da Isus bude bez patnje, bez križa. I upravo poput Petrovoga stava i reakcije, danas se razvija novi humanizam u društvu u kojem se bježi pod svaku cijenu od križa i od patnje, od žrtve. Nastoji se osigurati lagan, jednostavan put životni koji će dovesti do sreće. Ni sami ne vidimo koliko je to veliko zavaravanje i samozavaravanje i privid. Jer zašto? Jer nema izgrađena čovjeka ni stabilnoga društva bez križa, patnje i napora. Ovaj humanizam često se očituje u odnosima roditelja i djece, pri čemu roditelji drže svojom svetom zadaćom priuštiti svojoj djeci život i životna iskustva bez napora i križa. Mi znamo iz života da je to nemoguće, da djeca uče upravo na temelju određene patnje, poteškoća, križeva, nerazumijevanja, da ulaze u neugodne situacije i da kroz to rastu, razvijaju se. Tako ravnanje prema određenim kriterijima humanosti i humanizma ne čine nikome uslugu, upravo suprotno. Mnogi se čak zavaravaju prividnim i lažnim uvjerenjem da će se moći stvoriti prije ili kasnije društvo bez patnje i križa. I pri tome je potrebno odbaciti ideju Boga, Krista, Biblije, kojoj se govori o nezamjenjivoj ulozi patnje u životu. Koliko god naša ljudska patnja bila teška, nepodnošljiva nekada i potrebno je bilo otkloniti, s druge strane, patnja je nezaobilazan čimbenik u istinskom razvoju, oplemenjivanju čovjeka, u njegovoj sposobnosti da drugoga razumije, da ima empatiju, da se otvara prema drugima i stječe nova iskustva. Danas se ljudi ne samo zanose, već i zavaravaju pomišlju da je moguć život bez križa, pa i onda kad to čine u najboljoj namjeri. Jer ni Petar nije imao nikakvu lošu namjeru. On je htio Isusu sve najbolje, ali bio je u velikoj zabludi i pokušao je usmjeriti Krista da ide u krivom smjeru. I u tom smislu i mi danas vrlo lako možemo odgovoriti jedni druge od patnje, muke, poteškoća, žrtve, križa. To jest, kad tražimo vlastitni životni put, mi se uglavnom usmjeravamo prema onome putu koji držimo lakšim, jednostavnijim, onome koji zahtijeva manje muke, napora. Tako da vidimo da i mnogi kršćani, pa i kad se ne bore otvoreno protiv križa, ipak pokazuju da nisu upoznali njegovu neizmjernu snagu, pa ga onda isključuju iz svoga života. Kao da jedni druge želimo zaštititi od nedaća ovoga svijeta, jamčeći sebi miran i spokojan život. A zaboravljamo da je to po sebi nemoguće. Jer život bez križa je kao zgrada bez nosivih greda. I ukoliko se netko odlučio živjeti bez križa, odbijajući potom slijediti Gospodina, on je samo zdanje svoga života učinio nestalnim i nestabilnim. I ne samo to, nego i tolikih drugih života oko nas, jer svi smo udovi jednog tijela i svi smo potporne grede i kamenja u istome zdanju Božje kuće. I ako popusti jedna greda, tada je u opasnosti i drugi dio zdanja koji je oko te slabe točke. Zato je upravo Isus sa svom ozbiljnošću ukorio Petra, jer je u jednoj takvoj važnoj stvari imao ljudsko mišljenje, a ne Božije. I bez obzira što je to mišljenje bilo uvriježeno među ljudima kao normalno, to nije Isusov put i zato je zaslužio Petar vrlo oštar prijekor Kristov. I današnje društvo, i ja,
i moja obitelj kada pristupa s ovakvim pogledom odbiti pod svaku cijenu, svaku patnju, potrebno je da čujemo ovaj Kristov prijekor, da se vratimo na istinsko razumijevanje života. Jer današnji čovjek sebi je umislio kao i Petar da može živjeti bezbrižno. I to nas uvjeravaju ideolozi ovoga svijeta. Čovjek, tek prihvaćajući Boga koji ljubi život, koji ljubi čovjeka upravo kroz križ, može nastaviti, rasti sa oduševljenjem, sa prihvaćanjem života u svim svojim paradoksalnostima, poteškoćama, ne odbijajući onu muku koju mi život donosi, tek kroz to mogu susresti istinski, duboko onoga koji me ljubio do kraja, do križa. Tek kroz to mogu sam razviti sve svoje ljudske, duhovne potencijale i otkriti da zapravo patnja i vodi do dubljeg rasta, otvaranja života i dublje i autentičnije ljubavi prema Bogu i ljudima. Iz života svetaca. Dragi naši slušatelji, nakon još jednog glazbenog broja stigli smo i u rubriku svetaca. Danas obrađujemo svetog Augustina, čiji spomendan crkva slavi 28. kolovoza, a više o ovom svecu možete čuti u minutama koje slijede. Kao što ste već čuli, Sveti Augustin. Kažu da je on jedan od najutjecajnijih kršćanskih učitelja, pisac i teolog. Na kraju krajeva neumorni tražitelj Boga. Ali kad pogledamo njegov život, nije uvijek bilo tako. Stoga počnimo od samih početaka. Rođen je 13. studenog 354. godine u gradiću Tagasti u Numidiji, današnjem Alžiru. Otac Patricij bio je poganin, dok je majka Monika bila kršćanka, danas svetica. Otac mu je bio dobar čovjek, ali nagle naravi i sklon bračnim nevjerama. Međutim, sveta Monika svojom je mudrošću i poniznošću sve to strpljivo podnosila te osiguravala istinski mir u obitelji. U načinu života mladi Augustin je slijedio svog oca. Mladost mu je bila krajnje raskalašena, a duhovnost potpuno prazna. Studirao je u Kartagi te je bio cijenjen kao iznimno mudar filozof i govornik. Po završetku studija vratio se u Tagastu, a zatim je otišao u Milano. U međuvremenu mu je umro otac, koji se na samrti obratio i krstio. Majka je pošla za njim u Milano i po njegovu svjedočenju usrdno je molila Boga da mu otkrije svoju božansku mudrost te ga izvede na pravi put evanđelske ljepote. Ipak, još jedno vrijeme je ostao čvrsto uvjeren u ljudsku mudrost zaogrnutu velom maniheizma, ali je s vremenom sve više počeo otkrivati prazninu takve i otkrivati ljepotu Božje mudrosti. Počeo je živjeti životom potpunog predanja Bogu. Odlučio se vratiti u Afriku, a na povratku mu je umrla majka. U Africi je nastavio živjeti svetim životom. On je zaređen za svećenika, a 5 godina kasnije i za biskupa. Napisao je puno dijela, a posebno mjesto zauzimaju ispovijesti. Podijeljene su u 2 temeljna dijela, a predstavljaju biser kršćanskog, filozofsko-teološkog promišljanja i remek dijelo književnosti uopće. Također, napisao je i monaška pravila koja su postala i pravila više redovničkih zajednica te samih Augustinaca. Umro je 24. kolovoza 430. godine, a zaštitnik je teologa, tiskara, pivara i sl. Iz svega ovoga vidimo kako se život mladog Augustina potpuno promijenio. Od mladenačke raskalašenosti do jednog od najutjecajnijih svetaca, te ga samim time možemo usporediti s našim serarskim ocem, Svetim Franjom. Obojica mladi i puni života, puni energije i željni dokazivanja, ali na kraju ipak shvaćaju kako nije sve u materijalnome. Shvaćaju pravu vrijednost i smisao života, te se potpuno predaju Bogu. Proučimo i mi bolje njihove živote, te slijedimo Krista po njihovu primjeru. Oni su samo jedni od mnogih koji su pošli za Kristom, a to trebamo učiniti i mi.
Moram priznati, brzo smo stigli do samog kraja naše emisije. Preostaje nam tek da se odjavimo do idućeg puta. Kao posljednju riječ citirat ću Svetog Oca. Važno je podsjetiti, kazao jednom prilikom Papa Franjo, da Duh Sveti, nositelj života, voli djelovati kroz Sveto pismo. Riječ, naime, donosi u svijet Božji dah, ulijeva u srce Gospodinovu toplinu. Sva akademska djela, knjige koje se objavljuju, jesu i ne mogu ne biti u službi toga. Proučavanje je ogrijevno drvo koje održava vatru, napomenuo je, ali vatra je duh. I on daje da Sveto pismo gori u srcu i preoblikuje ga u život. Ali Biblija nije neka lijepa zbirka svetih knjiga koje valja proučiti. Ona je riječ života koju valja sijati. Nakon ovakvih riječi s mirom se možemo oprostiti. Naravno, ne zadugo. Do iduće subote svakako navratite na našu stranicu frama.ba, Facebook i Instagram profil pod istim imenom, gdje naši marljivi framaši sakupljaju uspomene i ostavljaju svoj maleni trag. Nas dvije svima želim obilje Božjeg blagoslova po zagovoru Nebeske Majke i Serafskog Oca Svetog Franje. Čuvajte nam se i mir vam i dobro.